Poštovani gledatelji, započinju Kroj Info vijesti za 24. kolovoza. Predsjednik Hrvatske demokratske zajednice Andrej Plenković pozvao je Srbiju da stane s provokacijama i smiri tenzije, ponovivši kako Hrvatska neće dopustiti Srbiji da na osnovu svojih zakona o nadležnosti za procesuiranje ratnih zločina procesuira hrvatske državljane za kaznena djela na teritoriju Republike Hrvatske. On je na predstavljanju kandidata HDZ-a za 4. izbornu jedinicu rekao kako je vrijeme da se Srbija suoči s činjenicom da se rat nije vodio na teritoriju Srbije, zbog čega po njemu srpski zakon predstavlja hibridnu regionalnu jurisdikciju, nepoznatu u međunarodnom krivičnom pravu. Plenković je objasnio kako je trenutna situacija između Srbije i Hrvatske identična kao kada bi Rusija proširila jurisdikciju na Ukrajinu. Premijer u tehničkoj vladi Hrvatske Tihomir Orešković izjavio je kako će lider Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj biti uhićen ako pokuša ući u Republiku Hrvatsku. Ministarstvo vanjskih poslova Srbije potvrdilo je ranije Beogradskoj televiziji N1 da je Šešelj dobio diplomatsku putovnicu na što ima zakonsko pravo kao narodni poslanik Skupštine Srbije. A on je na svom Twitter profilu napisao kako se nada da mu hrvatske vlasti kao uglednom diplomati neće praviti nikakve probleme. Podsjetimo, hrvatski MUP je krajem ožujka ove godine zabranio eventualni ulazak lidera radikala Vojislava Šešelja u Hrvatsku zbog opasnosti od ugrožavanja javnog poretka. MUP je tada obavijestio graničnu kontrolu da Šešelju izda rješenje o odbijanju ulaska u Hrvatsku u slučaju da se on pojavi na nekom od graničnih prijelaza. Jučer je na Salašu Đorđević na Paliću otvoren 6. saziv kolonije Stipan Šabić, koji organizira Hrvatska likovna udruga Kroart. U izjavi za hrvatske medije u Vojvodini predsjednik udruge Josip Horvat navodi da će u radu kolonije ove godine sudjelovati 13 akademskih slikara iz 6 zemalja. Na spomen jednom velikom čovjeku iz hrvatskog naroda, gospodinu Stipanu Šabiću, pedagogu i umjetniku, po 6. put se okupljaju umjetnici iz 7 država i rekao bi 2 kontinenta, iz Europe i iz Australije. Tema koju smo predložili i našim gostima, slikarima, je Vojvodina u širem smislu ruralna i urbana, blatnjava i prašnjava, i crkve, naše crkve u Subotici, odnosno sama tema nosi naslov Tornjevi Subotice. Nadam se da će ove teme kroz ovaj novom divnom ambijentu Salaša Đorđeviti biti inspiracija, a i sve ono što smo do sad radili i što se do sad čuje o kolonijama, međunarodnim kolonijama Kroarta, da će to poslužiti da se slikari odazovu u najboljoj svojoj mogućnosti svoga izražaja. Kolonija počinje danas, 23. kolovoza, i radit će se sve do petka 26. kolovoza, kada je u 18 sati predviđeno zatvaranje sa izložbom ovako nastalih dijela. Hrvatsko-srpski odnosi, izbjeglice i migranti, mirna koegzistencija i rješavanje krize bile su teme međunarodnog znanstveno-političkog skupa koji se od 19. do 23. kolovoza održao u Golubiću Obrovačkom. Viđenje postojeće situacije i pregled aktualnog položaja Hrvata u Srbiji kao i mogućih perspektiva unapređenja dao je Tomislav Žigmanov, predsjednik Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini. On istaknuo da predstavnici Hrvata u Srbiji, ali i sami pripadnici hrvatske zajednice nastoje biti aktivni subjekti u političkim događajima, koji će svojim djelovanjem aktivno doprinositi boljem i transparentnijem donošenju odluka koje su bitne za Hrvate u Srbiji. Osvrćući se na postojeće stanje u hrvatsko-srpskim odnosima, Žigmanov je naglasio kako je situacija na najnižim mogućim razinama od 90. godina, pritom smatrajući da odgovornost leži u djelovanju pojedinih političkih aktera koji su bili aktivni 90. godina.
Temeljem provedenog javnog poziva za prijavu posebnih potreba i projekata od interesa za Hrvate izvan Republike Hrvatske, Državni ured donio je odluku o dodjeli financijske potpore u 2016. godini. Raspoređena su sredstva u iznosu od 1 186 000 kuna. Od toga za institucije, udruge i pojedince iz Srbije opredjeljeno je 125 000 kuna. Sredstva su dobili Hrvatski kulturni centar Bunjevačko kolo iz Subotice u iznosu od 15 000 kuna. Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Vladimir Nazor iz Sombora 20 000 kuna. Hrvatsko nacionalno vijeće iz Srbije 60 000 kuna, dok je osnovna škola Matija Gubec iz Stavankuta za projekt Međunarodno likovni literarni natječaj Bogatstvo različitosti, povezivanje Hrvata iz Vojvodine, Makedonije i Rumunjske izborila 20 000 kuna. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti.